Iz Novog Marofa, gdje je slavio pobjedu njihova kandidata Siniše Jankača, oglasio se glavni tajnik HDZ-a Milijan Brkić. Premijera Milanovića još je jednom pozvao da što prije raspiše parlamentarne izbore. HDZ je, poručuje Brkić, apsolutni pobjednik ovih izbora. Ovi rezultati, znači od 17 jedinica lokalne samouprave, HDZ je pobjedio u 9, a do sada smo imali jednu samo jedinicu lokalne samouprave. Dakle, pokazatelj je da je HDZ apsolutni pobjednik ovih izbora. Isto tako pokazatelj je da su kaznuli nesposobnost, nekompetenciju, bahatost, aroganciju aktualne Kukuriku koalicije, posebno njenog predsjednika gospodina Milanovića.